rehabilitaciju. Svaki dan doslovce ga je dobilo dva put mjesečno. U Ministarstvu zdravstva očito kucaju na zatvorena vrata. Evo, kako vi gledate na taj slučaj? Vidio sam, kratko sam se upoznao sad netom prije nego sam došao, meni to nije normalno. Dakle, mi bismo trebali biti osjetljivi na one koji jesu najranjiviji u našem društvu, mi bismo trebali biti solidarni. Svatko od nas ima svoje talente. I ti ljudi imaju svoje talente. I mi bismo im trebali omogućiti da ih oni razviju i da žive kvalitetno svoj život. To što netko od njih ne može trčati ili to što možda netko od njih ne može svirati, to ne znači da se ne može ostvariti u nekom drugom pogledu života i da na svoj način, kroz svoje talente, ne može doprinijeti društvu. Može. Dokaz vam je Stephen Hawking. I te kako može, ali mu trebate zato dati priliku. Za mene je apsolutno svaki čovjek u društvu jednako vrijedan. Jedan menadžer koji može jako dobro zarađivati novac i otvarati radna mjesta je za mene jednako vrijedan kao neki kuhar, kao neki violinist, kao neka osoba koja odvozi smeće. Potpuno jednak. Što bi on točno sa svojim novcem da nema svih ovih drugih zanimanja? Ja vam na takav način gledam svakog čovjeka u društvu. Svaki je vrijedan. I mi njima trebamo dati priliku i za mene je sramotno. Ako je istina ovo što se događa, sramotno da se na takav način javne institucije i naš zdravstveni sustav odnose prema tim ljudima.